Grijeh odvaja od Boga. Grijeh je suptilno uništenje koje proždire Božji plan i svrhu za vaš život. Na prvi pogled, grijeh može izgledati privlačno, ali na kraju vodi samo uništenje. Izreke 917 kažu: ukradena voda je slatka, a hrana koja se jede u tajnosti je ukusna. Biblija kaže da je đavao poput lava koji riče, koji traži koga bi mogao ukrasti, ubiti ili uništiti. To se može postići samo tako da čovjeka natjerate da griješi protiv Boga. Grijeh onemogućuje Božju zaštitu i čini vas podložnim zlu. Ne dopustite da vrag ukrade Božji veličanstveni plan za vašu sudbinu. Grijeh počinje u umu, samo suptilnom mišlju, dok se ne rodi konačna radnja. Zagađen um će roditi grijeh. Morate pobjeći od grijeha. Morate se neprestano moliti Bogu da očisti vaše srce. Također morate poduzeti korake kako biste odbacili sve ono što bi moglo pokvariti vaše srce. To ćete napraviti tako da se isključite iz udruga, društvenih mreža ili bilo čega drugog što vas mami na grijeh. Nijedan čovjek nije imun na iskušenje, ali Isus Krist vam je dao sposobnost i moć da se oduprete đavlu. On je također oslobodio tvoj duh kruhom života. Postajete posuda koju nebeski Otac može koristiti da izvrši velika djela za vas. Predodređeni ste za velike stvari. On razumije kada si slomljen i pao i bez obzira koliko daleko si otišao u grijeh, spreman je da te opere i učinim bijelim kao snijeg. Ako vjeruješ da želi preuzeti tvoj teret grijeha u zamjenu za svoju milost, za njegovo svjetlo koje će ti dati mir, vječno blaženstvo i ispunjenje, bacite svoj strah i ne brinite. Bog će sve usavršiti, živjet ćete svoj život bez krivnje, Bog te voli. Ako vjerujete da ova poruka sadrži nešto što bi moglo promijeniti vaš život nabolje, nemojte to zanemariti.